Izaći na pozornicu i pokazati stručnjacima, ali i publici svoje plesno znanje bio je zadatak za gotovo 100 naših mladih baletnih i suvremenih plesača i plesačica. Takav umjetnički test znanja prolaze i učenici i studenti glazbe. Hrvatsko natjecanje učenika i studenata glazbe i plesa već 53 godine pokazuje svoje pedagoške dosege, odgojne i umjetničke vrijednosti glazbenog i plesnog školovanja. Učenici i studenti dijele se u nekoliko dobnih kategorija, po disciplinama, bilo glazbenima, bilo plesnima. Tako su baletne skupine i suvremeni plesači u dobi od 10 do 30 godina podijeljeni po kategorijama. I natjecanje je moglo početi. Da moramo reći da je to revija izvrsnosti, da je natjecanje talenat, izgradnja osobnosti, rad. Za nas ovo natjecanje znači jako, jako puno truda, rada, odricanja svakodnevnog. Pripreme su trajale oko 2 mjeseca. Znači, ja sam pripremila djevojčice 3. razreda škole za klasični balet i zaista jako zahtjevno i teško gradivo koje se treba pokazati na natjecanju i stvarno je potrebno jako puno vježbati. Ja jako volim vježbati, ili vježbe ili koreografiju, što god, samo da plešem balet. Vježbali smo 2 mjeseca, svaki dan, oko 3 sata. Puno smo izostajali iz škole, ali isplatilo se, evo. Pa za ovaj nastup smo se pripremali otprilike 2,5 mjeseca, kako bismo ovdje nastupali i pokazali najbolje što znamo. Natjecanje su jedan moćan poticaj za daljnjim učenjem, školovanjem i usavršavanjem. Tome veliki doprinos daju naši glazbeni i plesni pedagozi koji već 53 godine pravi zaljubljenici u glazbu i ples školuju mlade, danas već priznate pedagoge i umjetnike. Ali najvažniji su, znači, su ti procesi, nije bitno natjecanje u smislu konkurencije i kako bi rekla, uspoređivanja, već da se uči i da se poboljšava samog sebe. I da dobijemo mi kao učitelji jednu posebnu priliku raditi sa darovitim učenicama. Natjecanje prikazuje kombinaciju darovitosti i velikog zalaganja. Ipak, kao i uvijek, umjetnicima je najvažnija predanost umjetnosti koju izvode, a ne pobjeda. Ja iskreno ne očekujem ništa, meni je sasvim svejedno, ja sam samo došla plesati. Pa zato što je to nešto što me čini sretnom i zato što uživam u tome. Ljubav prema plesu bila je vidljiva u svakom pokretu naših mladih plesača. Neki od njih su i pobjedili. Točnije, svoj talent i rad u ožujku će pokazati na državnom natjecanju u Dubrovniku, kao i njihovi kolege, učenici glazbe. Naše natjecanje završavaju sa završnim koncertima. Naši završni koncerti su perjanica javne djelatnosti glazbenih i plesnih škola. Ovi učenici i studenti svojim umjetničkim izričajem pokazuju svjetliju budućnost kulturnog života naše zemlje.